Prvog dana 2024. godine na svijet je došla Milica Kutinović, teška 2 kg i 210 grama, te je prva beba sa područja Doboja u novoj godini. Milica je drugo dijete u porodici Kutinović koji žive u dobojskoj mjesnoj zajednici Ritešić. Majka Ljubica je rekla da kod kuće ima sedmogodišnjeg dječaka koji se raduje sestri. Za razliku od prvog poroda, ova je bio malo teži. Morala se poroditi hitnim carskim rezom, ali zahvaljujući zaposlenima u porodilištu sve je prošlo u najboljem redu, te su i majka i kćerka dobro. Ovaj nije baš fino prošao, sve su letili oko mene i trudili se i hvala Bogu, oni su mi spasili bebu. I eto. Bio je hitan carski. Da, jeste, hitan. Hvala im, stvarno im hvala na tome. I kako smo svi očekivali curcu, stvarno je sreća velika, ali hvala Bog nek su živi i zdravi svi. Sa buketom i kovertom u rukama stigao je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Darovao je prvorođenu bebu sa 1000 konvertibilnih maraka, a na ovom divnom gestu zahvalna je majka. Bitno je da nam se djeca rađaju i svakako da ovaj lijep gest i događaj obilježavamo svake godine, tako ćemo u narednom periodu raditi. Ja čestitam još jednom, želim puno ovakvih događaja ovdje u Dobojskom porodilištu, jer ovo je nešto što svakako je potrebno kako bi imali budućnost i u gradu Doboja, samim tim i Republici Srpskoj. Od početka ove godine u Dobojskom porodilištu obavljeno je 16 porođaja. U prošloj godini bilo je 10 poroda manje u poređenju sa 2022. godinom. Ukupan broj porođaja je bio 1131, s tim što je od ukupnog broja porođaja rođeno 12 blizanačkih trudnoća, završeno je uspješno, pa imamo 1143 novorođene bebe. Iz Dobojskog porodilišta kažu da imaju problem sa nedostatkom kadra, sestara akušerki. Oko 20 godina nije se u Doboju obrazovao kadar za ovo zanimanje. Trenutno je na odjeljenju za ginekologiju i akušerstvo Dobojske bolnice Sveti Apostol Luka zaposleno 27 sestara. To nam je najveći problem. Znači, evo, kako smo i rekli u dogovoru sa medicinskom školom, je upisano jedno odjeljenje, ali proći će 4 godine dok oni završe. Nama već u ovoj tekućoj godini 4 sestre odlaze, što u penziju, što rješavaju neke svoje životna pitanja, tako da nam je jako velik problem nedostatak kadra. Prva beba na području Doboja u sljedećoj godini bit će rođena u porodilištu u novom objektu Dobojske bolnice, koja će prema najavama početi sa radom u mjesecu aprilu ove godine.